Spadate li vi među ljude, i to veliku većinu, koja totalno krivo upotrebljava pojmove kao što su temperatura i toplina? Pokazat ću vam kako to nisu iste stvari, niti blizu. Nisu ni pojmovi sa dvije strane istog novčića. Do kraja videa, u ovih 12,5 minuta, otkrićete i što je energija koju svi mi imamo, sva tijela, tvar, materija, i kako tu energiju, htjeli ne htjeli, svakodnevno izmjenjujemo, kako nam je kradu i kako je bezobrazno otimamo nazad. Upoznat ćemo se s toplinskim lopovima koji su svugdje oko vas. Koliko toga u vašem životu ovisi o temperaturi? Koliko toga na našem planetu ovisi o toplini, uključujući i život kao takav? Sigurno niste o tome puno razmišljali. Idemo otkriti kako je čitav svemir nevidljivih čestica i njihov ples povezan s tim. I zašto je krivo reći zatvori prozor, ulazi hladnoća. U školi se ovo uči po nekoliko sati, na internetu je vremenski zahtjevno pronaći sve te informacije. A neke stvari koje ću vam otkriti jednostavno su... Zamislite jedan dan u životu da na neki način ne spomenete nešto vezano s temperaturom. Od vremenskih uvjeta, je li vani vruće ili hladno, i možete li izaći u majici kratkih rukava, je li treba paliti klimu ili grijanje, oblačite li čarape da se ne prehladite, je li propuh ubija, je li vruća juha, hladan sok. No, temperatura je bitna svugdje. Ne samo u našim životima. Na Zemlji. Mi imamo sreću da smo na planetu koji je, eto, taman, ni prehladan, ni prevruć. Životu najbolje odgovaraju mjesta gdje su temperature baš takve, da vodu drže u tekućem agregacijskom stanju. Svi drugi planeti Sunčevog sustava zajedno sadržavaju 2000 puta više od površine planete Zemlje. Unatoč tome su čak i naša dva susjeda iznimno neugodna za život. Na Venerinoj površini je toliko vruće da se olovo topi, a Mars je toliko hladan da se sve ledi na njegovoj jelovoj i pjeskovitoj površini. Bilo bi iznimno teško živjeti na mjestima gdje je voda jedino u krutom agregacijskom stanju, ledu, ili gdje je voda u cijelo vrijeme u obliku pare. Naša potraga za životom izvan planeta Zemlje se fokusirala na potrebu za pronalaskom vode koja je tekuća. Za sad su najbolji kandidati za izvanzemaljski oblik života unutar Sunčevog sustava podzemlja Marsa i Jupiterov mjesec Europa. Astronomi vjeruju kako Europa sadrži ogromne oceane tekuće vode ispod svoje debele ledene kore. No, vratimo se mi tamo gdje sigurno znamo da postoji život u svemiru, kod nas, na Zemlji, gdje su ljudi stoljećima proučavali i otkrivali tajne termodinamike, a vi ćete osnove pohvatati u nekoliko minuta ovog videa. Tijekom vrućeg dana na čaši s ledenim čajem pojavljuju se kapljice vode s vanjske strane. Voda ne curi iznutra prema van. Otkud te kapljice dolaze? Dolaze iz zraka. Hladna čaša vodenu paru iz zraka. Plin kondenzira u tekuću vodu. Tako se može pokazati kako voda postoji u tri faze, tri agregacijska stanja, kruto, tekuće i plinovito. Dublji i detaljniji pogled, kao i više o agregacijskim stanjima, pogledajte na drugom videu, kliknite tu. Faze u kojima će voda biti ovisna o temperaturi, vjetrovi ovisno o temperaturi i tlaku. Morska strujanja uvjetuje velikim mjerom temperatura i količina soli, takozvani salinitet. Da li je planet pogodan za život kakvog poznajemo, uvjetovano je izmjenama topline, temperaturom na tom planetu i u kojem je agregacijskom stanju voda. Fluid na našem planetu, što je termin koji predstavlja i tekućine i plinove zajedno. Znači, ocean i atmosfera čine jedan veliki povezani sustav koji igra ključnu ulogu u raspodjeli energije, toplinske, sunčeve energije, održavanju klime, pogodne za život. Puno toga ovisi o toplini, temperaturama i razlikama u temperaturi. Postavlja se pitanje što kada te temperature nisu iste. Kako bi to shvatili, moramo razumjeti proces i naglašavam proces izmjene topline. Toplina je unutarnja energija koja prelazi s toplijeg tijela na hladnije tijelo, uvijek u tom smjeru.
označavamo je SQ, jer je dosta dugo ta toplina bila neka ezoterična pojava među znanstvenicima i fizičarima i filozofima i kemičarima. Nikako je nisu mogli uhvatiti, shvatiti, a još više ovako elegantno definirati. Imala je ta toplina različite oznake i nazive, a simbol Q prvi upotrebljava francuski inženjer i fizičar Émile Clapeyron, jedan od utemeljitelja termodinamike. Nazvao je tu veličinu količinom topline, a simbol koji danas koristimo, Q, je prvo slovo francuske riječi quantité, što znači količina, i na engleskom quantity počinje istim slovom. Razumijevanje što je toplina je isto tako vrludalo dugo vremena, pa je mjerna jedinica lutala od kalorika preko kalorije erga, dok nismo shvatili kako je to energija. Fizičar Feynman jednom je rekao, dokaz i da su fizičari ljudi leži baš u neizmjernoj gluposti različitih mjernih jedinica za energiju. Od 1889. standardna međunarodna mjerna jedinica za energiju postaje joule, u čast engleskog fizičara, matematičara i pivara, James Prescott Joule. Wow, cool man! Idemo mi radije nazad. Nazad u danas. Recimo da se ne držimo socijalne, to jest fizičke distance, i krenemo se rukovat s nekim. Sigurno ste nekad osjetili kako je neko jako hladan ili jako vruć. U tom procesu jedan od vas doslovno krade drugoj osobi unutarnju energiju. Znate li tko kome? Neka je jedna ruka na nižoj temperaturi, T1, a druga na višoj, T2. Dok traje taj kontakt, nitko osim to dvoje koji se rukuju ne zna tko je na višoj, a tko na nižoj temperaturi. Što se to događa, a niko ne vidi? Otkrićemo zajedno. Nazovimo ovu ruku sustav 1, S1. Neka on bude velik, puno čestica na nižoj temperaturi. A ovu sustav 2, S2, i neka on bude manji, s manjim brojem čestica, ali na višoj temperaturi. Jer ovo što ćete sad saznati vrijedi za sva tijela u kontaktu, bilo koja tijela, a ne samo za velike i male ruke. Pa možemo pričati onako kako to fizičari najviše vole, općenito, izvoditi zaključke koje vrijede za više slučajeva, a ne samo za jedan. Tako reći, izbjegavati anegdotalni dokaz, tipa na jednom usamljenom slučaju pogrešno zaključivati da to vrijedi za sve, nego na osnovi puno mjerenja uočavati pravilnosti i zakonitosti koje vrijede općenito. Podsjetimo se, unutarnja energija tijela je zbroj svih energija čestica koje grade to tijelo, i kinetičkih i potencijalnih. U svakom tijelu sve čestice imaju neku vibru, to jest vibriraju, svaka ima svoju kinetičku energiju. A to sveukupno gibanje svih čestica u tijelu povezano je sa prosječnom sveukupnom kinetičkom energijom. Sjetimo se također kako je temperatura tijela mjera prosječne kinetičke energije čestica tog tijela. To jest, temperatura je proporcionalna prosječnoj kinetičkoj energiji. Zbog toga osobno više volim reći da je toplina dio unutarnje energije koja prelazi sa tijela više temperature na tijelo niže temperature. Sveukupno stanje gibanja čestica, prosječna unutarnja vibra, intenzivnija je u tijelu s višom temperaturom. Tijelo s nižom temperaturom ima čestice koje prosječno slabije vibriraju. I to hladnije tijelo preuzima ono što može, krade tu energiju drugog tijela u procesu izmjene energije koji zovemo toplina. Kada dotaknete nešto na nižoj temperaturi od vaše, nešto hladnije, vaša energija prelazi u to tijelo. Isto tako, kada ste vi hladniji, vi postajete lopov, energetski lopov. Jer toplina samostalno, sama od sebe, to jest spontano, prelazi s tijela više temperature na tijelo niže temperature. To je drugi zakon termodinamike, koji tako lijepo opisuje njemački fizičar i matematičar rodom iz Poljske, Clausius, u suradnji sa Kelvinom. Njegov matematički pristup objašnjavanja svijeta nevidljivih čestica, molekularne fizike i parnih strojeva otvara nove perspektive na izmjene energije u obliku topline. Wow, cool man! Sad ću vam otkriti jednu stvar koju mnogi ljudi ne razumiju. What? Pogledajmo te unutarnje energije. Svako tijelo, svaki sustav ima drugačiju unutarnju energiju. Neko višu, netko manju. Količina unutarnje energije ovisi o tome koliko je čestica u tijelu, koji je njihov broj.
i koliki im je zbroj svih kinetičkih i potencijalnih energija. Tijelo koje se nalazi na višoj temperaturi je to tijelo koje može dati i zbog toga daje dio svoje unutarnje energije. Dio, bez obzira kolika mu je osobna zaliha. To definira smjer topline. Njegova zaliha unutarnje energije može biti manja od ovog drugog tijela, ali je bitno da mu je temperatura viša. U tom hladnijem tijelu se atomi počinju u prosjeku više tresti. Takozvano stanje drmeša se povećava, a toplijem tijelu se ta prosječna vibracija smanjuje. Taj proces izmjene unutarnje energije, topline, koji je uzajaman, jedno tijelo pruža jer drugo tijelo treba, traje dok oba tijela ne postignu istu temperaturu. I to traje do ujednačavanja razlika, ne unutarnje energije, nego temperature. U stanju ujednačenog drmeša, vibre, u stanju jednog balansa, jednakosti, prosječne kinetičke energije na čestičnoj razini. U stanju ravnoteže, termodinamičke ravnoteže. To stanje proglašavamo kada nema više izmjene topline, kada više nema razlike u temperaturi, kada mikroskopske, male nevidljive čestice, ta dva makroskopska, velika vidljiva tijela u kontaktu, prosječno isto vibriraju. I zbog toga ima smisla drugačija definicija temperature kao zajedničkog svojstva koje dva tijela imaju nakon što su jako dugo u međusobnom kontaktu. Koje su to druge definicije temperature i zašto možete gurnuti prst u tekućinu, pogledajte na linku gore desno. Upravo tu leži ljepota i elegancija skladnog odnosa unutarnje energije, temperature i topline koja ih spaja. Niža unutarnja energija na višoj vibri mijenja vibru tijela s višom unutarnjom energijom. Malo tijelo može uzrokovati promjenu. A znanosti koje proučavaju sve te veze i vezice između unutarnjih energija, temperatura i topline, proučavaju termodinamiku. Dugo je ljudima trebalo da smisle pouzdan, usporediv i ponovljiv mehanizam mjerenja temperature. Možemo osjetiti toplo i hladno, ali ne možemo biti točniji od toga. Bitno je pratiti osjećaje, ali treba znati razlikovati činjenice i znanje građeno na podacima, provjerljivim podacima, a ne na mišljenju ili uvjerenju. Kako se mjeri ta temperatura, taj ples nevidljivih čestica? Što je zapravo ispravno, termometar ili toplomjer? Znači li to da jedno mjeri temperaturu, stanje, a drugo mjeri proces prijelaza energije, toplinu? To je priča za sljedeći video.